demokratska stranka nije formirala vladu zbog toga što je Boris Tadić izgubio predsjedničke izbore. Izgubio je 20. maja predsjedničke izbore i glavni krivac za to je Dragan Đilas. Ja sad postavim jedno pitanje za koje ne znam da su ga ljudi sebi postavili. A kako smo sad to mi svi opozicija? Evo, na primjer, kako je Đilas opozicija? Evo, meni je to ključno pitanje. Plaže se osvete Dragana Đilasa. Onoga trenutka kada nećete da se složite sa njegovom odlukom. Osvetoljubiv, brutalan, autokratičan. To nije trenutno tema.